Pozdrav ljudi, dobar dan, dobrodošli u novi edukativni vlog. Danas radimo jednu temu sa dvije nevuk, dva nevaka elementa, a to je ekspozicija i brzina okidača. Zato što te dvije stvari su povezane, uzajamno su bitne jedna drugoj. Znači to je sve skupa zajedno sa blendom, spajamo onaj svjeti trio, a to je zapravo brzina okidača, ISO i blenda. I to zajedno tvori ekspoziciju. Zato što je ekspozicija nije ništa drugo nego uh, jedna fancy riječ za dobivanje pravilno osvjetljene fotografije. I kad bi išli dalje u toj nekoj priči i pričali više o tome, mislim da sam prekinuo vlog. <laughs> Imam si kratice sad na tasaturi i onda recimo moram paziti što da ne bi slučajno prekinuo vlog. Imam sve ono, nekakve kratice tu, 1, 2, S, R i D, tako da moram paziti šta Oga, Brzina okidača je jako bitna iz više razloga. Često vidimo neke lijepe fotografije kao što ću vam sad pokazati ovdje. Samo sekundicu da ju iskopam imate ovu jednu moju poznatu fotku koju ste sigurno vidjeli evo sad ću vam je pokazat to je ta fotkica fotkica mosta i kad pričamo o brzini okidača i ekspoziciji često ljude pitaju na radionicama na koji način se dobila ova fotka za većinu ljudi koji nisu ono ušli dublje u fotografiju ovo je jako čudno izgleda jako lijepo ali nisu sigurni kako se dobilo pogotovo ova svjetla ovdje vide da je noć, tako da ovo je dulja ekspozicija. To jest, brzina okidača je bila jako, jako spora. Okidač je uzimao ovu fotku, ako se ne varam, 60-90 sekundi, tako nešto. Mislim da je bilo minuta i pol, onda će biti 90. Tako da izmjerilo se svjetlo, je bio plavi sat, znači nama za oko je već bila praktički noć, ali Fotić je uspio izvući tu prekrasnu plavu boju dobila se duga ekspozicija. Znači, fotka se uzimala dulje vremena, više sekundi, da bi se dobila, jer šta je bitno za reći, da većina fotkica se zapravo dobije kroz par tisućinki sekunde. Recimo, kad slikate na suncu, onda stavite neku razumnu blendu, stavite ih sa so 100 i jednostavno dobijete nekakvu 1 kroz 500, tinku, 1 kroz 2000, tinku, 1 kroz 4000 sekunde. To su jako brze brzine okidača. Ali zašto uopće pričamo o brzini okidača? Zato što većina amatera se dosta često muči s tim da imaju mutne fotke, pogotovo im se dešavaju mutne fotke unutra, ali objasnit ćemo zašto. Ono što bih volio da, da, iskomuniciramo je zapravo kolika je brzina okidača minimalna da bismo dobili pravilnu, oštru, nemutnu ekspoziciju. Pa to je vrlo jednostavno za izračunat. Znači na, na objektivu imate većinom one milimetre napisani, pričali smo o konverziji, E, znači crop faktora. Ako imate full frame, znači ako piše 50 mm, vama treba minimalno 1 kroz 50 sekunde da bi iz ruke ta fotka bila oštra. 1 kroz 60, 1 kroz 100, 1 kroz 2000 će svako pomoć da ne bude sigurno mutna, ali ako idete na tu granicu 1 kroz 50, 1 kroz 40, najvjerojatnije će biti mutni što će biti nekakav sitni handshake, što se kaže, znači e, mrdaće vam se ruka. Ako imate recimo crop faktor, onda tih 50 mm morate pomnožiti s crop faktorom da biste dobili brzinu okidača koja je potrebna da biste dobili ne mutnu fotku. Znači 50 puta 1.6, pošto nemam kalkulator ispaću glup, to je blizu 1 kroz 85 sekunde, odnosno ako stavite 1 kroz 100 ste sigurni da će biti sigurno sigurno oštra fotka. Brzina okidača je također bitna ako želimo dobiti nekakve posebne fotke, na način da evo ja ću sad malo iskopati ovdje što imamo fotkica, pa ću vam pokazati nešto interesantno e, također duga ekspozicija jer recimo duge ekspozicije su triki na način da evo sad ću vam pokazati ovu fotkicu ova fotkica je klasična duga ekspozicija di vi zapravo koristite pomak prirodni pomak u sceni da bi dobili zamučenje koje vam je bitno znači ovdje je jedini pravi pomak u sceni voda odnosno ovaj potok ovaj nekakav slap i to ovdje vidimo jednu vrlo arhaičnu obradu moju, tako da ono što sam pričao za obradu nekad u mojim vlogovima prije, dosta vam često zna djelovat vaša obrada koja je u tom momentu bila wow i ludnica, ali ovo je recimo rezultat prilično loši iskalibriranog monitora, jer ovo je na mom monitoru kad sam radio fotku izgledalo lijepo, a sad izgleda tako meh, ni lijepo ni ružno. Danas bi ovu fotku obradio drugačije. Vratimo se mi na našu temu, brzina okidača. Ja ću vam još pokazati koje fotkice ovdje imamo. Ovo je također jedna duga ekspozicija gdje je brzina okidača bila jako, jako spora. Ono što je bitno za reći, a to je da kod uh, duljine ekspozicije, ako želite dobiti da brzina okidača bude jako spora, znači više sekundi usred sredana, ima nešto će vam trebati, a to je ND filter. Znači, to je ono potpuno tamno staklo, poput onog stakla za varenje, koji radi vrlo jednostavno funkciju, a to je da sprečava dotok svjetla do senzora, kako biste produljili brzinu okidača da biste zapravo dobili dugu ekspoziciju. Jer kažem, koji put vam treba zapravo da imate nekakav poseban tačna na fotkama, recimo ovo je znači klasična fotka gdje ako pogledamo exif, ovo mora biti vjerojatno jedna tisućinka sekunde na suncu, gdje vi zapravo imate samo nekakav detalj. Ovo je također jedna obična fotka, ovo je recimo jedna zimska, ovo je isto... E, dulja ekspozicija, ako se ne varam, ovo je bilo rađeno iz ruke, jer sam imao u to vrijeme, ovo čini mi se objektiv 1755-28 IS koji sam bio prodao. Ovo je jedan objektiv koji vam omogućava nevjerojatnu stvar, a to je da vi na brzinu okidača primjerice 1 kroz petinku, znači 1 kroz 5 sekundi, možete dobiti oštru fotku, a da opet imate kvazi dulju ekspoziciju, zato jer ja vjerujem da sve preko, ne znam, jedne to je manje od jedne tridesetinke, jedne već relativno spora ekspozicija, da vi možete čak dobiti zamučene auto i zamučeni val kao što sam tu dobio, da sam išao dulje, da sam išao napraviti uh, od 5-6 sekundi ne bi dobio impact moment. Znači ne bi dobio moment da mi ovaj dio ovdje se razbio stijenu, to ne bi dobio. Tako da ovdje bitno je vježbati sa brzinom okidača, jer ono što sam htio reći u ovom vlogu, osim one bitne stavke kako dobiti nemutnu fotku koju sam formulu rekao, jako je bitno znati što vi želite napraviti sa fotkom. Tako da, ako želite nekakav pokret, simulaciju nekakvog pokreta, ako želite ono zamučenu vodu, ako želite zamučeno more, ispeglano more, morate imati ND filtre, morate znati tehniku, morate probavat uh, dulje ekspoziciju putem noćne fotografije. I ono što bih samo rekao za kraj vloga, koji se nadam se da je bio jasan, razumljiv i da je bilo dovoljno primjera, je da ne javim idući tjedan počinjem, aktivno sa terenskim vlogovima. To znači da ćemo ove tehnike koje smo napravili bazu u fotoedukaciji, znači blenda, senzor, brzina okidača, te nekakve stvari, ćemo sada koristiti na terenskom vlogu gdje ću ja fizički pokazati kako se dobiva neka fotka, zašto tako kadriramo, zašto tako postavljamo fotku i postavke na fotoaparatu i zašto koristimo tehniku koju koristimo, odnosno opremu, objektiv, fotić i sl. Tako da... Iako sam radio dosta recenzija pojedinačne opreme, volio bi sad to ujednačiti i ujednačiti, ujediniti i sumirati sve skupo nekim terenskim vlogom. Gdje ćemo imati zapravo nekakav ono fun faktor, tako da ćemo se moći kretati kroz scenu, moći ćemo vidjeti na terenu kako to zgleda i vidjet ćemo na koji način možemo uhvatiti fotku i dobiti rezultat koji želimo. Tako da ako vam se ovo sviđa, slobodno komentirajte, recite što vam je bilo korisno i predložite možda koja tehnika Šta vam je interesantno da napravimo, ja bih svako volio napraviti jedan uh, vlog kasnije o timelapsima, jer sam to radio kad sam radio vrtić. To bi čak radio uh, i na način da pokažem rad, pokažem materijale i na kompu prođem nekakav workflow, što je jako bitno. I radio bi jedan terenski vlog, kasnije idući tjedan, drugi tjedan, jer je danas petak, ne stignuo više. Idemo u Zagreb. Idemo u Zagreb, radit ćemo fotkicu u Zagrebu, pa ćemo živati. I oga, onda ćemo napraviti idući tjedan zapravo na koji način se rade noćne fotke, kako koristiti stativ, dulje ekspoziciju i sve ovo što smo sad naučili u jednom lijepom terenskom logu. Tako da toliko od mene ljudi za sad, čujemo se uskoro, subscribe se i šerajte ajte ove nadam se da nekom pomažu. Jihi, čaos!